Kako prestati odgađati stvari? 3 jednostavna trika. Koliko puta si se uhvatio kako kažeš uradit ću to sutra, još malo ću odmoriti, počet ću kada budem imao više vremena. Istina je da svi odlažemo stvari. To je ljudska priroda. Ali razlika između onih koji postižu svoje ciljeve i onih koji ostaju na mjestu je u tome koliko dugo ostaju zarobljeni u odlaganju. Prokrastinacija je tih i podmukao neprijatelj. Ona ne dolazi glasno, već tiho, u obliku misli. Nije hitno. Ali svaka odgođena odluka, svaka odgođena akcija polako gradi zid između tebe i onoga što želiš. Dobra vijest je da postoje jednostavni načini da pobjediš ovu naviku. I danas ću ti pokazati 3 trika koja možeš početi koristiti odmah. Trikove koji ti mogu promijeniti život. 1. Podijeli zadatak na male korake. Najveći razlog zbog kojeg odgađamo jeste što zadatak izgleda prevelik. Mozak ne voli nejasnoću. Kada kažeš sebi, moram napisati knjigu, to zvuči zastrašujuće. Kada kažeš, danas ću napisati samo 1 stranicu, to zvuči jednostavno i ostvarivo. Ako ti je cilj da urediš stan, nemoj misliti o svakoj sobi i svakom detalju. Reci sebi, počet ću od 1 stola, počet ću od 1 police. Kada završiš mali zadatak, osjetit ćeš olakšanje i motivaciju da nastaviš dalje. To je psihologija malih pobjeda, one stvaraju zamah. Primijeti kako se osjećaš kada nešto završiš, makar i sitnicu. Taj osjećaj daje energiju. Kada razbiješ veliki cilj na male dijelove, više nemaš ogroman zid pred sobom. Imaš niz malih stepenica koje možeš savladati. 2. Pravilo 2 minute. Ovo je trik koji koriste mnogi uspješni ljudi. Pravilo kaže, ako nešto možeš uraditi za manje od 2 minute, uradi odmah. Odgovori na poruku. Spremi odjeću. Zapiši ideju. Plati račun. Sve te sitnice, kada ih odlažeš, postaju gomila neriješenih obaveza koja te pritišće. Ali kada ih uradiš odmah, osjećaš se lakše i oslobođeno. Zašto ovo radi? Zato što naš mozak voli akciju. Kada naučiš da reaguješ odmah na male stvari, taj obrazac prenosi se i na veće odluke. Tvoj mozak prestaje povezivati zadatke sa stresom i počinje ih povezivati sa brzim rješenjem. Primjer, umjesto da ostaviš sudove za kasnije, operi ih odmah. Umjesto da gomilaš poruke, odgovori odmah. To su male akcije, ali mijenjaju tvoju svakodnevnicu. 3. Stvori sebi rok i nagradu. Naš mozak reaguje na 2 stvari. Hitnost i nagradu. Kada nemaš rok, tvoj zadatak postaje beskonačan, a beskonačne stvari uvijek odlažemo. Postavi sebi rok. Do petka u 18 završavam ovo. Ali nemoj stati na tome. Reci to naglas ili podijeli s nekim kome vjeruješ. Kada se obavežeš pred drugima, raste i tvoja odgovornost, a onda dodaj nagradu. Kada završiš zadatak, počasti se nečim što ti prija. Filmom, šetnjom, sitnim poklonom. Tvoj mozak će tada povezivati završetak zadatka sa pozitivnim osjećajem. To je psihologija motivacije. Akcija donosi nagradu, a nagrada donosi želju da ponoviš akciju. Zašto je ovo važno? Svaki put kada odlažeš, šalješ sebi poruku: nisam sposoban, ne mogu sada. To slabi tvoje samopouzdanje. Ali svaki put kada završiš i najmanju stvar, šalješ sebi drugu poruku: mogu, sposoban sam, kontrolišem svoj život. Zamisli samo koliko bi tvoj život izgledao drugačije kada bi umjesto mjeseci čekanja odmah preduzeo male korake. Tvoj posao bi napredovao, tvoje tijelo bi bilo zdravije, tvoje samopouzdanje bi raslo. Ljudi koji postižu najviše nisu oni koji nikada ne odgađaju. Oni su oni koji znaju kako da prepoznaju trenutak odlaganja i da odmah reaguju. Prokrastinacija nije kraj svijeta. Ona je navika,
a svaka navika može biti promijenjena. Ako želiš prestati da odgađaš, počni sa ova 3 trika. Razloži veliki zadatak na male korake. Primijeni pravilo 2 minute. Postavi rok i nagradu. Nemoj čekati sutra, jer kada stalno govoriš sutra, tvoj san postaje sve dalji. Ali kada kažeš danas, tvoji snovi počinju da se ostvaruju. Najbolji trenutak da kreneš je sada. I svaki korak koji napraviš danas gradi život kakav želiš sutra.